U svijetu odavno više nisu novost, a kod nas posljednjih mjeseci niču kao gljive poslije kiše. Riječ je o poslovnim prostorima u kojima pod jednim krovom u jednom uredu rade profesionalci različitih struka, zaposleni u različitim tvrtkama. Zajednički cilj im je smanjiti troškove najma, no često dobiju mnogo više od toga. Ovaj programer rodnu je Švedsku zamijenio Hrvatskom zbog ljubavi. No iako bi mogao, ne radi od kuće, nego dolazi u biz košnicu. U zajedničkom uredu sjedi s grafičkim dizajnerom, prevoditeljem i turističkim radnicima. Ovakav način rada mu je važan. Lijepo je poznavati ljude koji znaju kako je tržište u Hrvatskoj, koji znaju osobe koje bi moglo zanimati ono što ja radim. Nema sumnje, to je danas važno. Za 800 kuna imaju prostor za rad, pristup internetu, ali i mnogo više. Sreću ljude, druge ljude, potencijalne partnere, klijente koje možda ne bi sreli radeći od doma. U Zagrebu je već 5 ovakvih prostora, u Splitu 3, po jedan imaju Rijeka, Osijek i Zadar. Na drugom kraju svijeta, u Americi, ne zna im se broj. Ne dijele se samo uredi, surađuju i kuhari, pa dijele kuhinje. Dvojbe nema. Zajednički ured, takozvani coworking, je budućnost. Radnici postaju sve mobilniji, što znači da mogu raditi iz bilo kojeg mjesta u svijetu sve dok imaju računalo i dobru internetsku vezu. Ovu koncepciju slijede i američki srednjoškolci. Sami se organiziraju i u ovakvim zajednicama uče kako programirati. Mislim da je problem u tome što poduzetnici ne vjeruju sebi i svojim mogućnostima. Mladi mogu preuzeti kontrolu nad svojim životom umjesto da čekaju da im država osigura poslovnu priliku. Mnogi svjetski primjeri pokazuju da mladi mogu stvoriti prilike za samozapošljavanje, a ovakvi poslovni prostori trebali bi im pomoći da uz poduzetnike u istim mukama lakše svladaju prve poslovne zapreke.